desete, kumovi, drugovi, šta ima, kako ide, jel ima posla, nema, naravno nema ni kod nas, ali imamo treću grupu, da ne kažem grupu C, žargonom Lige šampiona, a u njoj se nalaze četvorotočkaško vozilo zvano Cambi, Ashley Colburn and Bojan Jambrošić i Brigita Vuco, odaberite kako vam drago. Ajde, idemo, naravno, pošto je producent Dore nije razmišljao o našoj emisiji, stavio samo 14 pesama, a ne 16, pa da podijelimo ko ljudi u 4x4, kao onaj džip, ne, mi moramo ovako. Znači, ajde da vidimo Cambi, šta reći o Cambiju osim što će biti treći u Rotterdamu, oni su hrvatski Il Volo, ja sam najozbiljniji, ovo je prejaka stvar. Ha, ha, ha. I mi bismo se našalili, čuda. Uglavnom, nisam ništa očekivala onako od kad sam vidjela su prijavljeni, to je da su na spisku performansa za Doru. Prosto onako slušam. I to je to bilo, znači prvih 5 sekundi to je bilo. Moja omiljena pjesma Dore 2021. Ne znam cijelu pjesmu, ovo je moja omiljena pjesma. A suza suzu stiže, suze radosnice se liju i tako to. Ma topčina je pjesma. Bravo, kogoda je pisao, u stvari, ko je pisao? Šta biste vi bez Srba, ajde, šta biste vi bez Srba? Vidiš, to sam htjela kažem. Marija Mirković iz Frajle je pisala pjesmu, tako da mislim da je jasno za koga Srbija navija na Dori, onako. Pa, za to nije Cetinskog. Ali, meni je ova pesma jedna jaka, prejaka stvar, ono, bre, ko da sam otišao u srce Dalmacije i seo kraj mora da popijem čašu vina i da pojedem jednog brancina i salatu od belog luka i tako to i da ide tu neka muzika takva tog tipa. Markida, brate. Dobro, mislim. Ovo nije klasična klapa, ovo je pop klapa. To hoću kažem, dakle nije prosto, oni su se modernizovali kombi i više nisu baš tipična klapa, tako da i pjesma definitivno ne zvuči onako standardno klapski, već neki, dobro se to okarakterisao, pop klapa. Ne, mislim, mnogo mi se sviđa. To je sve što ću da kažem. Kida pesma, ovi momci su zaslužili po jedno pivo od mene. Ali, idemo dalje. A sljedeći su Ashley Colburn and Bojan Jambrošić. I stižemo do meni, nažalost, najgore pjesme. Ovo je kao neka himna dečije Eurovizija. Meni je ovo toliki prvo cringe, toliko generično. Dakle, čuli smo milion puta ovakvu pjesmu. Pa vjerovatno ima i pjesama s ovakvim naslovom. Share the love. Dakle, iznimno generično. Podeliti ljubav, da treba množiti ljubav. Meni ovo... okej. Šta ja da kažem? Ne mogu kažem sad da mi ovo nešto bez veze ni da mi smeta. Ne, korektna pesma. Meni je prosto žao Bojana zato što prosto svake godine na Dori, a čini mi se da onako svake godine sve gora mu pjesma. Po meni je najbolja mu pjesma bila 2019. sa Danielom. I onako, prošle godine mi je bila ove godine Pa nek se odmori malo čovjek. Nek proba malo pauza koju godinu možda dođe, ne mislim... Jednostavno zna se da ti ljudi koji su inventar na tim nacionalnim selekcijama jako retko kad uspeju da, osim kod nekih zemalja poput Litvanije gdje ima milijardu takmičara svake godine, onda jednostavno moraš da probaš po par puta da ne bi došao do kraja. Da, Zadnja pjesma. Senida. Noći pijane, da. Noći naalkoholisane, ja bih to radije rekao, zato što je ovako... Opet alkohol. Pa kakve, šta? Svoje mišljenje. Moje mišljenje je... Tvoje mišljenje, pardon, da. Nije mi ovo ono što ja baš volim da slušam i tako dalje. I brate, mnogo je scenidasto, mnogo, prečere ga. Slažem se, ovo nije za mene, ovo ja ne slušam, nije mi jasno kako je konzervativni HRT ovo odobrio da nastupa na Dori. A što da bude u fazonu, evo vam. Da. Šta, ne mogu ništa da kažem zato što bih najrađe izvrijeđala, ali ne želim da izvrijeđam jer eto, sviđa mi se naslov pjesme. Nije to politika naše firme, vrijeđanje. Da, sviđa mi se naslov pjesme. Pa naravno, pošto zna se da mi mnogo volimo da provodimo noći pijane. I svi na alkotest. Da, viš ti kako su lepo ovdje. Rijeka, znači sletit ćete u Rijeku ako ne odradite alkotest, ako budete vozili po kombijem posle noći pijanih, a naravno... Bićete krivi. I bićete krivi i kam dis... Ne može, to je previše. I, da, onda ćete da kažete zašto sam bio blind dok sam vozio. Ma zamisli, blind. I onda će ono kad vas priključe na aparate za održavanje životnih funkcija da se čuje TikTok. O Bože, najbolje da mi završavamo ovu emisiju. Da, znači čujemo se kad vas zovemo sljedeći puta, to će biti sutra. A sutra radimo onu najjaču i najzanimljiviju grupu, ali nismo rekli ko nam je najbolji ovdje. Mislim da je to logično. Brigita, šalim se. Da, kombi puta 2. Vidite što se mi slažemo. Da. Poštovani slušalci, nemojte da mislite da je ovo namešteno, mi se ovdje slažemo se ko drva.